Italiju, za njegove goste, za njegovo sjelo. Za se vas ovdje u Švicarskoj specijalo uz lijepi san. Lijepo su nas dočekali, maša, uvijek baku imali, trošili, veselili se. I nam dragi Allah da zdravlja, šta drugo reći. I da se Dalija živi 105 opet zajedno sa nama. Još dano dvije sekunde, samo. Ljubo ne žena stavi rođe da ljubo, kako je kod njih. A žena tu bosa. U bosu, ne? Oh,